Mi ćemo ako Bog da govoriti, po mom skromnom mišljenju, doista o jednoj bitnoj tematici. Naime, duboko sam ubijeđen da čovjekovi postupci u svakodnevnom životu i te kako, ali baš i te kako, imaju jaku vezu sa njegovim vjerovanjem. Baš. Ljudi u svojoj jačini imana se drastično razlikuju. I mi to možemo vidjeti praktično. Pazite, moramo biti otvoreni. Jedini način da se popravimo, da se okoristimo, jeste da budemo otvoreni. Mi ne želimo da ulazimo ljudima u njihova srca. I ne možemo. Niko ne zna šta je u ljudskom srcu, osim uzvišeni Allah tebara kvetala. Ali imaju pokazatelji dijela na osnovu kojih mi možemo znati Kakav je iman kod određene osobi? Pa primjera radi, imate osoba kojima je nezamislivo da propusti namaz. Znači dao bi život ali ne propustio namaz. Šta to ukazuje? Ma mogli se mi slagati sa njim ili ne, to ukazuje na jačinu njegovog imana, nema opcije da čovjek propusti namaz. Imate drugog čovjeka, deklariši se musliman bošnjak, gleda utakmicu i propusti namaz. Kakav je njegov iman? Ma pričaj ti šta hoćeš, srce čisto, dobra duša, tvoj iman, da je bio jak, ti bi klanjio taj namaz. Dijelo za koje ćeš prvo biti pitan na sudnjem na, na danu. Druga stvar, primjer radi, imate ljudi, znate kako ja sam ono po internetu i pisao da se ta bezalkoholna piva može pit, ali ima ljudi koji mene hoće na Mars da ispali što sam ja rekao da se bezalkoholna piva može pit. Opet ja to smatram da je u jačini njihovog imana ne želi ništa ni sumnjivo. Švabo napisao u velikim slovima nula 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 neću. I ljudi, alkoholu trese ko mjesto vodi. Gdje je razlika? Ma ne priča ko šta hoće. Razlika je, u ovog čovjeka je jak iman, a u ovog s druge strane je slab iman. Ili primjer radi da ne bude da vas da kritikujemo muškarce. Imate žena, malo joj čupira ko se ispadne ispod mahrame, ona to odmah stavlja da ne bi ko vidio. Imate žena, ode na plažu, skine se u kostim i kod se slika. Još napuhala usta, napuhala, mi ona tako se rodila, napuhala operacijom usta, napuhala grudi, napuhala stražnicu i slika se i ja sam kaj bolja od one Pa možda fizički i jesi, ali imanom nije, ne može biti nikako. Pazite, ja ovo mogu reći i smijem. Ali to drugi neće reći. Ali moramo činjenično stanje definisati kako jeste. Zašto ova sakriva taj svoj čuperak? Jer se boji Boga, boji se sudnjeg dana. A zašto se ovako Tarzan slika? Zato što nju briga boli za sudnji dan. Imate ljudi, pet feninga oni kad nađi na ulici, zove kaj šta ću šeć sa njima. Imate ljudi, ako mu otvoriš mogućnost kroz tendere i različite druge fore, milione će zavrnit. Gdje je razlika? U imanu. Nek priča ko šta hoće. Samo razlika u imanu. Onaj koji se boji za fening, razmišlja kako ću ja sutra na sudnjem danu. Onaj koji milione zgrči, ne razmišlja o sudnjem danu i njegov iman ga ne sprečava. Njegovi senzori. Vidite se čovjek nauči vozi sa senzorima i nekomu kucni senzor pukni. On ide tamo, ruši i za sebe, on naučio sa senzorima vozit. E, ti senzori su naš iman. Pa iman reaguje, robe ne radi to. Valja stati pred Allaha na sudnjem danu. Tako da, braću moja draga i sestre, neći iman je poput reflektora. Neći iman je poput sunca. Obasjava zemlju, a neći iman je ko žeravica, pa ti nju moraš pff, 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 da ona jedna malo dihni. Ti prestaneš puhat, ona odmah jedna utrni. Ti dok pušeš u nju i ona malo žari. I ti jednih pol, evo ja tri put puno, ovo ću upast ne Ti dok njega guraš, e, hajmo, džavlja, hajde, nama, zaj, on idi. Ti jednom kažeš, jesi klanju, nisi klanju. Jel ga ne napominješ, zaboravio. Pa je evidentna razlika među ljudima u njihovom imanu. Pa je zato nama mnogo bitno da govorimo o tri stvari. Da govorimo o pokazateljima slabosti imana, da vidimo da se prispitamo imali svih nas tu. Da govorimo o razlozima i na kraju da ponudimo lijek. Evo nekoliko Stvari koji nam pokazuju svima nama. Nemojte molim vas slušati ovaj Dersonu da ja sutra mogu komši nešto reći za sebe, samo za sebe. Pokušaj vidjeti ima li tebe u ovim stvarima. Prva stvar kažu učenjaci. lako činjenje velikih grijeha. Kada vidiš čovjeka lako u kladionicu, lako alko, lako ostavlja namaz, psuje, krade nek priča ko šta hoće. To je pokazatelj slabosti njegovog imana. Bez obzira šta on kazao, kaže Allah poslanik, iđte ni bu, čuvajte se, sedam uništavajući grijeha. Poslanik ih naziva uništavajući. Svi ti sedam uništavajući grijeha imate i danas u, kod nas bošnjaka za izvoz koliko hoćete. Uništavajući, ali mi ih radimo u slabosti svoga imana. Druga stvar, da čovjek osjeti tvrdoću srca. A kako se to manifestuje? Čovjeku govoriš, citiraš ajete, spominješ sudnji dan, govoriš, treba stati pred Allahom, ništa ne dolazi do njega. To je pokazatelj slabosti njegovog imana. Htio on prihvatiti ili ne. Isto tako, od pokazatelja slabosti imana jeste da čovjek ima, ima nešto što je normalna poteškoća, svima nama je dijelimično poteško ustati na namaz, na saba. Fino, toplo, lijepo, brate, ušuško se, hođa uči jezan. Kud sada, Allahu ekber. Ali, ti nagrada, naumpadniti pokorno, svaka stopa sevap, i tako dalje, insan skoči, baci organ, ide u džamiju. Ali ako čovjeka ta slabost nadlada da ostavi taj ibadet, to je pokazatelj slabosti njegovog imana. Isto tako gaflet i nemar kada je u pitanju spominjanje veličanstvenog Allaha te bareke Pogledajte danas, ljudi koji vole sport, Ljudi koji su oko kladioncama, ljudi koji vole auta, ljudi koji mo vole mobitele. Njegov cijeli život je novo auto, novi mobitel, sport. Koliko su igrali, koliko su završili, kladionce. Ako volimo Allaha, ako nam je jak, iman, onda će nam uzvišeni Allah neprestano biti na umu. Pa ćemo koristiti svaku sekundu u liftu. Stak firule, stak firule, stak firule, stak firule, u autu. La haule vela kuvete illa bila. La haule vela kuvete illa billah, Pokušavaš maksimalno iskoristiti svoje vrijeme. Otišao iz jablance u Mostar, vratio se i cijelo vrijeme zjale broji. Haj danas, sutra, naučio svaku rupu, svaku, svaki grm, svako drvo, svaki znak. I zjale broji, zjala, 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 jedna, pet, deset. Haj, makni jezik, bolan, haj, počni zikrit, alate te nagradio. Do Mostara, sad, vratiš se sad, dva sata. Znaš koliko si zikra mogu kazat? Ela bi zikri le, te tu na ljub. Allaha se smiruju srca. Naša srca su danas uznemirena. Otvoriš dnevnik, politika, političari, prevare, poplave, virusi, pandemije. Brate, uđeš u okuću, kažeš šta ti je? Ma ne znam, nije ništa se u koju Šta ti je pa? U pritisku smo svi. Treba nam relaksacija. Eda bi zikri la. Te tme innolj kolub. Spominjanjem Allaha se srca smiruju. Pa da danas sto puta kažeš la havle vela kuva te illa billa. Stakfirullah. La ilaha illa. rasulullah. Kelimetani hafifetani. dvije riječi lahke, lagahne za jezik, voli i milostivi teške nevagi, subhanallahi i bihamdihi subhanallahi i subhanallah i druge vrste zikra. Pa ako nemaš u toku dana svoje virdove zikra, znaš da je tvoj, slab, znaj da je tvoj iman slab. Isto tako, nereagiranje našeg srca kada vidimo grije. To je pokazatelj slabosti imana. Nek priča ko šta hoće. Vidiš, čovjek ne klanja. Ako ne reaguješ, tvoj iman je, kako je opisano u hadisu Božijeg poslanika, adaful, adaful iman, najslabi iman. Čovjek krade, čovjek e, kladionca, čovjek banka, čovjek kamata, ovo ono. I ti ništa. Šta ja? Mene ništa ne interesuje. Ne može. Mora tvoje srce reagirati. Pa je pokazatelj slabosti i mana kada se čini oko tebe grijesi, a ti mrtav hladan. Zato je došlo u određenih hadisma koji ćemo poslije spomenuti, da Lavo poslanika Lese Latoj Sram kaže, insan kada bude prisutan kod grijeha koji se čini, pa prezire i mrzi, kao neko koji nije tu ni bio. A insan koji nije bio prisutan kad se grijeh činio, ali je zadovoljan, kot onaj, ki ko je bil tu prisoten in odobraval. Pa je bitno in minimalno, što lahko, kada vidim greh, da v mojem srcu se pojavi ljubomora, da reagujem, da moje srce zakuca. Isto tako, od pokazatelja slabosti in manj, jeste tudi dejstva, da ljudje ne čutijo odgovornosti, nikakve odgovornosti. čovjek se kandiduje na svim plakatama u sarajevu iskezio se za mene za mene za mene za mene evo za tebe i lik samo on njegova familija njegova rodbina tenderi i poslovi i sve ako smo te izabrali odgovornost je to. i u kući je odgovornost prema supruzi i supruga je odgovorna prema djeci i odgovorni smo ako nosimo kakvu funkciju, ako smo u školi, ako smo na poslu, da li idemo ranije, da li kasnimo, da li krademo, sve su to odgovornosti. To nas neće nikad odgovornosti. To je pokazatelj slabosti imana. Isto tako, raditi suprotno onome što govoriš. Mate ljudi, gdje god koga vidi, nemoj, ostavi, treba, ne treba. I onda i on za onima koji ne treba. To je pokazatelj slabosti imana. Kada se ne stidiš ljudima nešto govoriti haram, i onda ti to činiš. To je sigurno pokazatelj slabosti imana. Isto tako, da čovjek ne razmišlja o stanju umeta, o stanju muslimana, ako ništa, Mogu li se sjetiti muslimana u Palestini? Dovum. Evo, ne mogu ništa drugo. Mogu li makar dovum? Mogu li se sjetiti muslimana u Kini? U Iraku? U Jemenu? I tako dalje. Ako ništa, ako vidiš da nisi u zadnja tri mjeseca nikada ni jednu dovu uputio, ni za kakve muslimane za koje znaš da prolaze torture, šta je to? Ma, šta god hoćeš reci, slabost imana. Isto tako, rad za ovu vjeru. Mi smo, nažalost, sveli svoj rad za vjeru, odnosno tako to doživljamo, Efendije treba i da radi. Da je treba da radi. Profesori treba da radi. Nije tačno. Jest tačno, treba da radi, ali trebamo i mi svi u granicama naše mogućnosti. Gdje je islam na ljestvici naših prioriteta? Evo, u toku dana ustao sam, ode nešto za nafaku. Imam li ja sedmično, kažem, ovo je sahad za islam, za muslimane, koliko mogu. Nekada je, nekada je pomoć muslimana da odem negdje, da pomognem komši, da dođem na ovakvu neku zgradu koja se pravi, da pomognem. Ali da i ja nešto radim za islam ode u džamiju i kaže im Fendi, mogu li ja danas usisat džamiju? Ali da nešto radim za Allahu vjeru. Pa ako nemaš to, nimaš nikakvu obavezu za islam, sigurno je to pokazatelj slabosti imana. I predzadnja stvar, da čovjek se loše osjeća sa dobrim ljudima. To ti je pokazatelj slabosti imana. Ono, Sjede oni, hjoj, kod njih sve, sam se zikri, samo haram, samo mekru, nema duhana, nema, kako ljudi žive, Allah rekmer, čovječe, ja ne mogu da vjerujem kako oni žive. K'o da su pali s Marsa, sa njima sjedim koda da sam na iglama, a tamo odeš u birtiju u kladionicu, odmah se pritisak spusti, a što, kažu što mi sad fino srce kuca čoveče, u kladionci odmah ljepši otkucaj, u, u birti odmah otkucaj kako treba, sa vjernicima, u džamiji aj, te brate, kaže ovi, samo, samo se ovjeri priča, samo citiraju hadise, samo citiraju ajete, Allahu, dragi, kako ti ljudi živi. Ako se osjećaš tijesno sa moralnim, čestitim, dobrim, uzoritim ljudima, a osjećaš se lijepo sa pokvarenim koji psuju nemoralnim, vjeruj da je tvoj iman, htio ti to priznati ili ne, izuzetno slab. Isto od pokazatelja slabosti imana jeste prekomjerno posvećivanje pažnje izgledu. Znači, pogotovo taj, iako sad i omladina muška, ali pogotovo ženski dio umeta, ali i muški, to koliko vremena dnevno prolazi na ogledalu. Čupaj obrve, vidi, Allah ti stvori obrve. E, idem ja, to tobe ja jarab, Ja rab, ja bolje znam od tebe. Sad ću ja njih počupat, pa ću ja se njih nacrtat. Haj moga, ako si počpalo ostavi počupane, hodaj tako. Ne, ne. Ja znam kakve moje obrve treba biti. Sad ću ja sebi njih nacrtat. I zato ćete danas vidjeti koliko evo mi kao daje i, i Efendije koliko puta ljudi dolazi nezadovoljni svojim izgledom, zato što su sveli poimanje vrijednosti na vanjštinu. Mogu li še skratit dos, mogla puhat, mogla ispuhat, mogli uši naprijed, nazad, mogu li stražnicu ispuhat, napuhat, grudi naprijed, nazad, u se moraju ispuštat, puklju silikoni, gore u avionu jedan tikru. Ti tvoji silikoni, Allah, to ja bacio bi ozgor. Krije za njor, kaže, Allah, pokljaj silikoni, se zaustavlja avion sljedeći dole, čovječe, ispuhala je gume. He, Allah, te uputio i tvoje silikone više. Nezadovoljan insan, zato što sve vidi kroz tu prizmu. Glavna vrijednost čovjeka je njegov moral, njegov iman, njegova čednost. Uši bile vake ili vake, strunče bolan. Grudi bile volki ili volšne, koliko god su strunči. Jok, kad ne znaš zašto si stvoren, onda ostaje samo taj moment. šminka. Muškarce čupaju u čovječe. Muškarce šminkaju. E uzu, bila, dok je taj Allahov roz spao. Odalio se od svog fitreta. Od svoje prirode. Pa je prekomjeno. Pazite. Higijena ima mjesto. Ljepota ima svoje mjesto ali prekomjerno, što je evidentno u današnje vrijeme. I zadnja stvar od ovih pokazatelja jeste, iako smo o tome indirektno govorili, bježanje od bilo kakvog ozbiljnog projekta, od bilo kakvih aktivnosti. Da nek neko drugi, nemoj mene. Pa dobro, daj i ti nešto, uzmi neku odgovornost i ponesi za umet i muslimane. To su bili neki pokazatelji koji su nam trebali rasklonuti maglu ispred naših očiju. Imamo li mi potrebe za ovom temom? Ja bih volio da neko digni ruk kaže, vidi, sve ovo što spomenu mene tu nema nigdje. Manje ili više, svi mi imamo potrebu da jačamo taj svoj iman koji će biti naš imunitet, koji će biti naš motor u životu i prakticiranju propisa. Nakon toga, veoma bitno, prije što počnemo govoriti glavnu i najbitniju stvar liječenje metode, nekoliko ra razloga, evo ovo sam vam bil samo pokazatelj, čisto da kažeš, evo ovdje se preispituješ, dobro, kako to nastaje? Gdje smo zakazali? Prva stvar, da se čovjek odalji od lijepog i umjerenog ambijenta. Ne možeš biti po cijeli dan sa ljudima koji psuju Boga, neklanjaju, po cijeli dan u kladionci, po cijeli dan uh, u birti, piju i da ti iman raste. Brate, da ti je iman neuzubilla urijed ured je bubekla, za heptu dana bi ispuho. Muslimanska vojska je jedne prilike krenula u boj, pa su prolazili pored jedne tvrđave koja je bila unutar muslimanske zajednice, gdje su ljudi bzinije bili, imaju pravo da žive svoju vjeru. Pa kako prolazi vojska, iziđe narod sa tvrđave i gleda tu vojsku. Pa izišla jedna lijepa djevojka i gledala vojnike, jedan vojnik koji je bio hafiz Gur'ana. Nako no baci pogled, o, puf, u srce, direkt. I on ostani i zadnji kaže, morali ikako da ja gore do tebe dođem a mora kaj lako samo ostavi islam samo primi mi moju vjeru i eto ga odmah sam tvoja i on pazite zbog jednog pogleda ostavi din ostavi hivs poništi sve zbog ženi kad se vojska muslimanska vraćala kažu njemu otku ti ovdje pa hafize zaboravio sam kaži cili kuran osim jednog aeta rubema je oddu ledine keferu leukanu muslimin, zažali će nevjernici što muslimani. Što sam ovo ispričao? Jedan pogled čovjek izgubio zbog njega, izgubio zbog njega i dunjalki ahiret. Šta misliš naši pogleda koliko imamo na ulici i koliko imamo na internetu? I zato kad sjediš sa lošim društvom, to što si ti zdrava jabuka, ako te ubaci među pet truhli jabuka, za heftu ćeš struniti. Sto posto. Znam naši mladinaca, znam naše djeci koja su iz dobrih kuća otišli u srednju školu, heftu dana, petnest dana, drugo djete, uleti u mašinu. Pa jedan od razloga slabljenja imana da se čovjek odalji od ambijenta, od ovakvog ambijenta, od džanije, od namaza, od Kur'ana, od moralnih ljudi, od humanitari, od lijepih projekata, gdje ti jačaš. Kad se odališ od toga, znaj, nemoguće je danas da čovjek kaže, vidi ja, u leru sam ono. Nema u leru. Ili ideš naprijed, te vozi inercija nazad. Danas, isto znate kad oni polažu, ne, nedavno jedan član poroci polago pa sam malo pod tim dojmovima, Danas održat iman na pozitivnoj nuli, e to vam je ono kretanje u brdu pod ručnom. Danas, da bi bilo da ono stojiš, niđe da ne ideš nazad, moraš Bogam dobar gaz dodat. A šta misliš, ako izbaciš uler i spustiš ručnu, odvuče te nazad šetan i njegova ekipa, Boga mi teško ćeš se zaustaviti. Pa je jedan od glavnih razloga slabljenja imana izbjegavanje lijepog ambijenta odnosno nalaziti se tamo gdje čovjek ne treba da se nalazi isto tako da se čovjek odali od moralnih uzori tih ljudi pazite razlika je biti moralan a razlika je da je čovjek uzor drugima nama trebaju ljudi uz koje ćemo se družiti i sa njim kad popiješ kavu ti osjetiš, Allah, opet što se lijepo osjećam. Tačno osjetim da mi je imam porast, dok sam sa njim popio lijepo kahu. Nismo koga gibetili, nismo šta lagali. Lijep razgovor, savjet, kritika, nedostaje nam toga. Pa je izbjegavanje takvih ljudi razlog slabljenja imana. Isto tako, udaljavanje od edukacije. Mi kao narod, generalno bošnjaci, imamo taj problem što završimo srednju ili neko fakultet i nakon toga se knjige sklapaju. Odite gore u Europu, ljudi sjedi, svi ljudi u tramvaju, svi ljudi čitaju nešto. Kod nas je kad bi čovjek čitao nešto u tramvaju, rekli bi, ovaj je poludio, šta li je ovo mi je ovo ovaj graj se nije učio zikr. Ne smiješ knjigu izvat, proglašite budalom. Svi sjede i cijeli dan se voza i broji, prozore, broji, gleda, tablice, pokušaj zapamt koju tablicu i tako dalje, koje prođu pored trolejbusa. Gore ko švabi, gore odeš u Austriju, brate, ma ljute, ne vidite, ma ne postojiš. A zato mi sve vidimo. Ko je bradu pustio, ko je pod iđavom, ko je pod nikam, ko je plaćeni, ko je vehabija, koga s kolike nogavice. On njega dole na jednu tramvaju ja vidi, čekaj, kolike smo nogavice. O, ti skratio, odi u vehabije. Sve mi znamo, a zato, a zato ti ne... Švabu, brate, ti njega stojiš, pa ne vidite li pa nemam vremena, čovjek se edukuje, uči, čita. Pa edukacija, edukacija šerijatsko znanje i nakon toga svjetovno znanje. Danas, vjerujte, meni kad bi neko rekao, hajde daj ti svoju tu neku skromnu diagnozu, šta je najpotrebnije umetu danas? Evo, imaš pravo od deset nekih negativnih stvari, šta je jedna? Ja bih rekao znanje. U jednoj široj verziji, znanje Kur'ana, znanje sunneta, znanje dunjalučkih nauka, Nama je to najprioritetnija stvar. Pa jačati iman znači biti u kontaktu sa knjigama, sa predavanjima, sa hutbama, sa dersovima. A toliko nam Allah olakšao. Imate live, še safet, ljudi iz Amerike prati. Redun. Live čovjek prati za Australije. Ali hoće, živi. Imaš čovjeka Še safe drži ovdje ders, on 10 minuta pješce ma daj ti Manchester, gledam, noćas igra Ronaldo, da ima će li još koji rekord obort. Sad znači, tripneš, kaže, oborio rekord, najviše tripnu. tripnuo. oborio rekord, opet zažmirio. I tako dalje. Makeo korak, oborio rekord, makeo korak. Pustimo se malo takvih stvari. Pa znači, šerijatsko znanje. Da znate samo koliko je ummetu došlo belaja i problema zbog neznanja. Evo počnite odakle god hoćete. Uzmite vjerovanje akidet. Koliko muslimani znaju svoje vjerovanje. Najosnovnije i najtemeljnije stvari iz akide i vjerovanje prema Allahu. Sujevjer je, sa svim njegovim vizijama i njegovim dijelovima je totalno u suprotnosti sa vjerovanjem Alate varka tala. Da ne govorim o zapisima, da ne govorim o mnogim drugim stvarima o horoskopima, sve je to u koliziji sa vjerovanjem uzišnog Alata vrka Isto tako, od stvari koje uzrokuju slabljenje imana jeste prekomjerno, znam šta govorim, prekomirno trčanje za dunjalukom. Še, je mogu li naklanjat? Da mi uče neko doći da kaj mogu li naradit? Ja još nikad me niko, a ljudi mi postavljaju dnevno stotine pitanja. Nikad mi nije niko rekao mogla je nešto naradit? Ne, ne, to ne, ne boj, to dira, to je farz, kaži. Meni kaj babo rekao da je farz radit. Pa dobro, evo, hajde radit da ne umriš. Ali ima li još koji farz? Nema. Jedan, jedini farz je radit. I zato nagomila na nisam 15 dana klanju. Sad, kad se, kad se ja sad zadam naklanjavat, a ne mogu i naklanj za tri dana. Brate moj dragi, to je prekomjerno. To je prekom. Ja, znate da sam ja kroz sva predavanja uvijek kažem, Dunjaluk je za nas. Uživaj. I markirano, i dobro, i auto, i laptop, i vila, i jahta. I imaj sve ali nemoj molim te na haram način i nemoj na uštrb propisa. Samo to dvoje. Možeš stić da imaš jahte i da imaš mora, samo na halal način. I nemoj da te to odvede od Allaha. Od čega? Od namaza, od zekijata, od posta. Pa je prekomjerno trčanje za dunjalukom i te kako velik pokazatelj i velik uzrok slabosti imana. Zato je došlo da je Allah poslanik kazao ta se abdu dinar propuo je rob. Nazvao ga Boži poslanik rob Dunjaluka. Vjerujte, nimalo ne pretjerujem. Danas na planeti bez pretjerivanja preko 80% ljudi robuju. Oni su robovi. Njihov bog je Dunjaluk. Možda to nekom teško pada. Vjerujte, Božanstvo danas najveće je na svijetu Dunjaluk. Ali prekomjerno. Imaš mobitel koji je godinu dana. Išto novi. Ma kuda je ovo? Onaj prvi Nokia sa gore antenom. Daj novi. Pa nema para. Uzajmi. Kupi. U kraj. Moram imat novi. Auto 2015. Brate, zapali. Daj novu. To je prekomirno. Zato što stvari više ne gledamo kroz njihovu svrhu. Želimo da budemo u trendu. Šta fali auto koje je 2010. godište? Jok, brate, fali mu, ne velja mu godište. Pa ne doživljavamo stvari u njihovoj stvarnosti. Zašto mi auto treba? Treba da sjednem, da upalim, da odim do Mostara. Može li otići? Može. Elhamdurillah. Može li taj moj mobitel poslat poruku? Može. Garanciju da im. Da nas... 95% ne koristi 95% mogućnosti mobitela. Svi mi znamo SMS poslat i znamo nazad i Whatsapp i Viber. Tu mi koristi. A mobitel ovo ti je laptop mali. Ali daj novije, daj izišlo. Ovaj ko... Samo naprijed. Prekomjerno trčanje za Dunjalukom. kamo su da tako trčimo za Hiretom. A vjeruj. Kome pa Japanci bi kod nas dolazli na dnevnicu rati. Da mi toliko za hiretom trčimo. Pa je prekomjerno trčanje za dunjalukom i tekako uzrok slabosti imana. Isto tako, ljudi u današnje vrijeme, iako s jedne strani imaju vidno pandemije, i s druge strane infarkti, bolesti, sn, uh, Saobraćajne nesreće, na svakom koraku ljudi umiru. Ali malo ko razmišlja, dobro, odoše je trojica jučer, momaka, prekuće četvorica. Mogu sam i ja? Šta da sam poginuo? Da li sam spreman? Da li klanjam? Da li sam dao zekjat? Koliko imam harama? Jesam li se pokajao? Ljudi, imaš osjećaj k'o da žive, k'o da su generacija sa nuhom, ali selam, tada se živilo po 950 godina. Ama zar ne vidiš da ljudi umiru u 50-oj, u 60 -oj? Moramo se probuditi, k'o da smo hipnotisani. Ja bio birvaktile, kod, kod mami Rahmetli, umro neki komšija, mama se ufatla zaglavu, kada je umro komšija, mlad, ode, ja reko 43 godine, moje godišće 100%, ko mama koliko mu je godina, K'a je 75, mlad, pa to je već 15 godina pošao u opsaj čoveče. Oni se mogu šezdeset 60. nadat svaki dan da umri. U 75. je mlad, ode, Allah, u ekmer, tuga, žalost. U 75. godini mlad. Pa koliko da živiš? Već hoda sa tri ščapa, po što hoćemo ga s kranom nosa da hoda? Vidiš da mu niste korog upotrebe čoveče, ne mere više. Pa za zemlje, Allah, i samo u zemlju. Jok, more li ikako, ugradi mi od kakvu pumpu, samo da ostanim. Pa šta s čapom se, sjedi, samo da živim. Ma nije problem da živiš, ali jesi li, jesi li, skonto zašto čovjek živi? Isto tako, loše društvo. Loše društvo i te kako djeluje na čovjeka. Nisi nikad psovao ako sjediš sa ljudima koji psuju za 15 dana a, automatski. Ja znam ljudi dođu i kaže, še, ja sam pravče da vjerujem. Sam kaže, upsova Boga odjednom. Ne znam šta mi je. Pa znam ja šta ti je. Sjediš sa u njima što oni non stop psuju i tup. Vidio si u supermarket. Ne osjetiš ti. Tamo neki safe tisoć nešto pjeva. Izeđem u autu. Pjevam čovjek, ne mogu da skontam šta mi je. E u ne nešitan režim, ću tri dana, ja dok ustanim, odmah u pjesmu oču iz supermarketa da zapjevam. Što što ne počnem lupat, pokući, krišćat? Uticaj, društva. Ako oni psuju, i ti ćeš psovat. Pa čovjek mora pazit na sebe, svoju suprugu, svoju djecu, s kime se druži, jer je uticaj društva na insana mnogo velik. I zadnja stvar od ovih stvari, prije što počnemo govoriti o lijeku, jeste da čovjek omalovažava male grijehe, a da ne govorimo o velikim grijesima. Pošto je to ovaj hadis, kako ga je Allah poslanik slikovito rekao. Kaže Allah poslanik, ali se wasalam, wa i Čuvajte se, kaže, sitnih grijeha. Ja, rab, Čuvajte se, sitnih grijeha. Ja kad vam sam naveo šta su to sitni grijesi. Grijesa koji nema nikakve kazne u islamu. Velika većina grije koje mi imamo to su veliki grijesi. Lijepo sam kaže, kaži, ali ova riječ ijake na arabskom, ko zna šta znači ijake. Dobro se čuvajte malih grijeha. Ja rab. Pa kaže Allah poslani, zaista se mali grijesi okupe na čovjeka i unište ga. Pa kaže, Boži poslanik navodi primjer. Primjer takvi je, kaže, ljudi koji su ocijeli negdje u pustinji. Pa su htjeli da kuhaju. Pa su svi otišli, razišli se i svaki je donio po jedan prut. Stavili su, kaže, prut, pa su naložili vatru, pa ispekli hranu. Šta je poenta? Kad imamo 50 pruteva, naložit ćemo vatru. E, 50 malih grijeha će nas uništiti. Šta mislite onda kako je da čovjek čini velike grije? Kontinuirano. Pa insan treba da zna da činjenje grijeha slabi iman. Zato je Boži poslanik u jednom jordoslovnom adisu kaže ljudsko srce, kada god dobije grije, na njega se jedna crna tačka stavi. Tačka, ta Srce nije veliko. Tačka, tačka, tačka. Pocrni pa postane kao, kaže, prevrnuta čaša. Uzmi čašu, skotkuće, prevrni je i počni na nju točiti vodu. Možeš na nju cisternu, vode, istres, ništa. Tako ljudsko srce. Kad pocrni od grijeha, ti dođeš čovjek, brate, pa juče smo bili zajedno u džami, zar to nije haram? On, on to čuje, ali ne dolazi do srca. Zato što je oslabila njegova dinama, oslabilo njegovo srce, oslabio njegov iman zbog grijeha koje je činio. E sad, na kraju, i najbitnija stvar, kako to sve liječiti? Imamo evidentnu pojavu slabost imana svih nas. Imamo evidentno pokazatelje mnogi. Imamo razloge. Ali može, jer je tačno i ispravno da iman raste i slabi. Imaju faktori koji podižu iman. Imate neka čovjek zaista, kroz 15 dana, kroz mjesec dana, pazi na sebe, pazi na svoji badete, toliko ojača. Ali isto tako čovjek kada par puta uradi neke velike grijehe, toliko oslabi, pa iman može porasti. Imate ljudi koji su bili, znači njegov iman je bio baš slab, ali vremenom, vremenom, vremenom čovjek ojača da se, da se boji i da se čuva od nekih najsitnijih, neću reći grijeha, čak mekru ili pokuđeni stvari. Pa je lava blagoda da se iman može ojačati. Ali treba Boga mi truda. Vidite se kad vidite one ljude što bildaju. Misliš preko noći narasli mišići. Ne, Boga mi možda dvije, tri godine svaki dan teretana, svaki dan teretana, dva dana kaže neđi mu odmah Ponovo. E tako iman. Nije lako taj iman ojačat. Hoćemo teretanu, a sad ćemo pokazati koji su to tegovi koji se trebaju dizati. Prva stvar, družim sa Koranom. Najučinkovitija stvar za čovjekovo vjerovanje je Svako od nas nek sebi kaže koliko dnevno imamo vremena za šuplju priču na Facebooku, na Whatsappu, na Viberu. U redu. Nije ništa haram što čitaš. Sve, sve je u halalu. E, koliko god vremena provodiš na internetu, toliko moraš imati vremena za Kur'an. Tek tada ćemo biti na uleru. Sve prije toga ne smijemo reći šta nam se udešava. Znam da je teško, znam da sam rigorozan, ali ne možemo drugačije. Kur'an je lijek za ljudske duše. Hoćemo da pojačamo iman, pa tamo govori se o Allahu. Govori se o džennetu, Govori se o džehennemu, govori se o melekima, govori se o načinima kažnjavanja, govori se o načinima uživanja. Sve to tebe jača. Allahu da daj je meni jednu huriju. He, vrate, i ja bi volio, Boga mi, daj meni polaj. Ali ne mereš je tako lako za rad, paša. Treba truda, treba mehar toj huriji. U nje je mehar u noćnom namazu. Ona kaže, toliko rekata noćnog namaza. Pa ajde da vidimo ako si spreman bojrom. Mi bi neko huriju ko što na dunjaluku odeš pred kafanu, nađeš je, oćemo li, oće majkuć. Bogam se hurije tako, ne daju lako odvest. Oće ona da nešto daš skupo, dva, tri pršle na dadniš, brate, vrijedi. Ako si ga dao za golfa dvojku i to svake hefte ga voziš majstoru, moraš, Bogam za huriju dati makar tri ako si za golfa dao dva. Pa izherio se, što je izherio? Za huriju? za gledanje u lice uzvišenog Allaha te barake teala, za uživanje, za vječnost. Kur'an, Kur'an jača naš iman. Sa razmišljanjem. Tuđu kaže, ljudi kaj, eh, sam i ja Kur'an. Nemoj kaj da mi više i koji govori o I ja sam sad sve pročito. Pročito. Kur'an se ne čita, Kur'an se živi. Boži poslanik je bio poslanik, znao je jedan aj je cijelu noć ponavlja. Na noćnu namazu in tu azibhum fa innahum ibaduk wa in tagfir lahum fa innaka hakim cijelu noć jedan ajet kažu masabi šta je posljednju sjedio si še jebetni, še je hudun wa havatuha osjedila me sura hud njeno značenje osjedio sam zbog toga zastrašuje obećaje gdje sam ja u svemu tomi moramo ali moramo uvesti sebi dnevno čitanje Kur'ana. Ko ne zna arapski jezik, prijevod. Velik broj ljudi ne zna da je čitanje prijevoda Kur'ana i badet. Jer na taj način učimo ono što nam je gospodar objavio. Pa uzeti sebi, mogu li uzeti sebi obavez ću dnevno pročitati deset stranica u Kur'anu? Za dva mjeseca dao sam hatvu. Prošlo cijeli Kur'an. Ako bi tako radio za, za godinu dana, prošao šest puta Kur'an cijeli. To je uspjeh. To je uspjeh kad sutra počne šatnik igrije. Nam pa ti, o, Boga mi tamo u Koranu piše ovako. Ili uradiš neki hajr, kad, alhamdulillah, u Kuranu piše da onaj ko budi takav imat će tu nagradu. Pa te Kur'an podstiče, pa te Kur'an sprečava. Pa druženje sa Kur'anom. Druga stvar, kako jačati iman razmišljati o veličini Allahovoj. Vjerujte, apsolutno, ne govorimo o nemuslimanima, znači koliko nam ima muslimana na planeti četvrtina. Mi govorimo o ovoj našoj četvrtini. U toj našoj četvrtini 95% muslimana ne zna koji je njihov gospodar. Ne zna njegovu veličinu. Zato je selef. Prvi generacije su govorili, kada čini grijeh, nemoj gledat, ko što kod nas se zove, še je ovo haram ili je mekru? Ako rekliš da je mekru, pa kada se rekao farzajn? au, daj ga! Kaže, nemoj gledat u veličinu grijeha, gledaj u veličinu onoga komi si nepokuran. Gledaj u veličinu uzvišenog Allaha. Gledaj u njegova stvorenja. Čitaj o njegovim melekima. Čitaj o njegovom znanju. Čitaj koliki su meleki koji nose arš. Čitaj koliko je drvo u dženetu jedno. Čitaj gdje Allah kaže i ni jedan lis ne opadni, a da Allah za njega ne zna. La hawle wa la illa billah. Koje je to znanje? Koliko je na planeti drveća, bilja, koliko je unjesen listova, svaki list za njega gospodar zna kada će početi padati, koliko će dugo padati i gdje će pasti. Pa veličina uzvišenog Allaha te bareke kroz različite ajete, kroz različite hadise, kroz Allahova stvorenja, Pogledajte danas, toliko je nauka napredovala, mi još kosmos nismo izmjerili. Da smo kajmo, e, evo ga, došli smo. Kad god izmjerimo, kaže pretpostavljam, da ono što viš ima, ima mnogo više nego ovo što smo mi izmjerili. To su galaksije, to je, to je, to je. A to je se stvorio gospodar. Šta misliš onda koliki je tvoj gospodar? Odnosno drugim riječima kazano, kolišni smo mi koliko smo slabi, koliko smo potrebi rahmeta i milosti, koliko se trebamo čuvati Allahove prijetnje i njegovog džehennema. Zato je došlo da će uzvišeni Allah sve na sudnjem danu وَيَطْوِسَ مَوَاتِ بِيَنِنِهِ ثُمَّ يَقُولُ أَنَّ Uzvišeni Allah, pogledajte nebesa, još kažemo još to nije istraženo. Uzvišeni Allah svojom desnicom, svojom desnom rukom smota će sva nebesa na sudnjim danu. I tada će reći, a gdje su kraljevi? Enel, Melik, ja sam vrhovni kralj ili vladar ili gospodar. Gdje su oni koji su na koji imali neku vlast? Da će sva nebesa svojom desnicom smotati. La illa Isto tako, rekli smo šerijatsko znanje. Mnogo nam je potrebno. Zato Allah je kaže Min ibadih ilu lajma Allaha se istinske boje i njegovi robovi učeni. Ne što su oni posebni zbog njihovog opisa, zbog znanja, zbog ilma. Njih ilm i znanje čuva od grijeha. Pa nam je i potrebno da odvojimo vrijeme, a toliko imamo blagodati. Pogledajte, knjige prevedene, napisane, predavanja, stotine, hiljade o najbitnijim i najpotrebnijim temama Islama. Samo se čovjek zakapricire kaj vidi. Evo, še Safet održao, ne znam, 300 predavanja, komentaršujuć jednu knjigu. 300. Svaki dan ću pojedno prešat. Za pola godine ja ću nešto što je še Safet pričao osam godina, ja što saša za pola godine. Koji su to blagodati? Šta mislite da je umjet prija imao ovakve blagodati? Snimljeno, ostavljeno, tvoje da poslušaš. Imate ljudi na poslu, stavi slušalce, što je on sam protura daske kroz cikular. zz! stavi slušalcu i da mu ne zuji ušima, prešao čovjek sve što postoji na planeti, na internetu, od predavanja, na poslu. A mogu im brojat zjale koliko je muha dnevno proletlo pored njega. Slušao su Isto tako, od stvari koje jačaju čovjekov ima, da čovjek pokuša popuniti svoje praznine u životu dobrim dijelima. Mi smo škrti, mi smo to dobro djelo toliko skučili, a toliko je oko nas dobrih djela. sklonuti kamen s puta je dobro djelo. Ma he, ga ja sklonjam, e neću Boga mi koje ga bacio, ne ga on iskloni. Tako bi mi u džennet. Imate hadisa, čovjek skloni granu, kaže ne želim da muslimanje smeta, trn s puta, kaže pa mu Allah zbog toga oprosti i uvede ga u džennet što su došli je dostojni hadisi, žena napojila psa, prostitutka, Allah ju zbog toga oprostio. Svakako ovo se treba ispravno razumjeti, da ne ispravni, hajmo sutra traži kakvog čuku na hrani, ja više ne klenjam do sudnjeg dana. Pes će rekao u džende, idem za čuku. Nije to pojenta, pojenta je iskoristi svaku priliku, a možda te takvo djelo spasi na sudnjem danu. Ne znaš, ko uradi trun, trun, dobra vidjet će ga. Ko uradi trun zla vidjet će ga. Pa gledaj da iskoristiš svaku priliku za dobro djelo. Dobro djelo je mnogo široko. Srez brata muslimana na ulici, vedra i na nasmjena lica, sadaka. Čovjek u supermarketu nosi on korpu, mašal, ima puno para, a ti imaš sam čips. Ja ću prije tebe. Pusti čovjeka ispred sebe, to ti je sadaka. Kad voziš auto, blicni nekom prednost. Evo, bujrum. To su dobra djela oko nas koja ne vidimo. Nasmijat se čovjeku. Lijepu riječ kazat. Po sa komšijom kad ga sretniš i zajtra. Sela, male i komšija. Kako si? Kako zdravlje? Kako babo? Kako mama? To je sadak. Pa pokušajmo svoj život upotpuniti da bude sav u dobrim dijelima. Ko ode obić bolesnika, jutrom, 70.000 melika na njega donosi salavate i oprosite, opros sve do naveći. Pa čovjek da se veseliš, da se neko razboli, da ga odeš obić. Evo, pitanje. Ko je od vas, ali nemojte se stiditi, slobodno, u jednom u životu radio ono koje je uradio četiri dijela u toku jednog dana, kaže Boži poslanik da će mu um biti oprošteni grijesi i da će zbog toga zaslušiti džennet. Znate ona četiri dijela da je Boži poslanik pitao Ebu Bekr, kaže ja, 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 ja postim, ja dao sadaku, ja nahranju siromaha i ja taj dan naopšao bolesnika. Četiri dijela. Ima liko da je to uradio u jednom danu. Hm, idem brate, svaki ponedjeljak postim dok ne ulovim. Vjeruj da ćeš možda dva mjeseca pokušavam načeš, Aha, danas sam zapostio, to mi je prvi uvjet. Ima li ko bolestan? Nema, alhamdulillah, postim bez bolesnog. A, ufatio sam, postim i bolestan. To je već dobro. Još fali sadaka. Još treba da obiđem tog bolesnika. Da se čovjek potrudi, pa ćeš jedan dan uloviš, troje fali ono četvrtu. Nema, nema tog migranta da mu nešto dadnem ja, rab. Ne, doće, polako. Ali kad ja to sebi stavim u cilj, da objedinim ta četiri dobra djela u toku jednog dana. Iako je to po nekima radi radio do sabaha. Hm, nama 24 sata, kratko. Potrudi se, može, kad samo insan hoće. Kada koristiš svaku priliku da uradiš dobro djelo. Jer ne znaš koji će te dobro djelo uvesti u džennet. <tuh> Isto tako, kad su u pitanju dobra djela, treba požurivati. Vjerujte, pokazatelja čine čovjekovog vjerovanja jeste, vidi priliku, trči. Isto tako, ustrajati dobro djelo, sitno. Dadni sadaku svake u petka pola marki. Ali pola marki, cijelu godinu pola marki. Ali ustraj. Pa požurik prema dobrim djelima, ustraj. Isto tako, ako te je nešto mašilo, pokušaj da to, da to stigneš i da ponovo uradiš. A iz druge strane, mi imamo problem da se natjeramo u dobro djelo. Selef, prve generacije, oni su se bojali, uradio dobro djelo. Tek sad dolazi Belaj. Da li sam ja u tome bio iskren? Da li mi je Kabul primljeno kod uzvišenog Allaha? Te bareke ve Isto tako, od stvari koje jačaju čovjekov iman jeste prisjećanje na smrt. Da li neko od nas ima običaj? U šest mjeseci jednom da ode, ode na mezarluke ciljano. Zašto? Nema nazi, ništa. Ode da malo obiđe mezarluke. Boži poslanik Ali se sam kaže, obilazite mezarluke. Ja, vas op, ja vam to naređujem, dozvoljavam, zaista vas oni posjećaju na ahiret. Otiđi na mezarluke, pa pogledaš dedo, nana, amiđa, babo, majka, komšija, radni kolega, školski, svi otišli. Šta je to? Osto si još ti. Pripremaj se, jesi li spreman? Jesi danas klanjao pet namaza? Jesi sam nikoga prevario? Jesi sam uradio grije? jesam sam li se pokajao? Isto tako da čovjek ojača iman, e ovakvim knjigama koji govori o ahiretu. Pa kad insan pročita džennet, uživanje, ljepote, ko djetetu kad kažeš vidi sine, ako prođeš pecom dobit ćeš laptop. On, brate, on ne vidi više učitelja, on vidi laptop, on hoće nagradu. Tako insan kad čuje o džennetu, ljepote, uživanje, vječnost, hoću, trudim se. Pa to jača čovjekov iman, spoznaja tih genetskih uživanja isto tako da čovjek pazite ovo je mnogo bitno da se čovjek što više vezuje za gospodara jedan od najboljih ibadeta, tako i najviši zapostavljen jeste pokazivanje i dokazivanje gospodaru svoje slabosti a s druge strane jedan od najvećih bolesti inse da se čovjek oholi. Ja, ja, ne, ne, ne. Allahu jedno od najdražih dobrih dijela jeste da gospodaru padniš na sećdu, da čelo spustiš, da zaplačeš ja, Rab, ništa bez tebe. La la kuvote illa Ne mogu bez tebe ništa. A ako me ti ne pomogniš propao sam. Ako me ti ne uputiš u dalalet, ako me ti ne pomogniš, ako me ti ne odjeniš, ako me ti ne opskrbiš, samo se vezivati za Allah. Ostavi ljude. Ljudi, danas će ti valjati, ali će sutra prigovoriti. Vezuj se za uzvišenog Allah, pogotovo u teškim vremenima. A to je Boži poslanik u to vrijeme. jedno od najjačih dova i najčešćih dova, Gospodaru, učvrsti moje srce na putu istini. Pa se vezuj za Allaha dovom. Plaći što viši. Ako te Allah uzmije pod svoju zaštitu, ne može ti sva planeta nauditi. Ali ako te Allah prepusti i ostavi, teško tebi. Zato je Boži poslanik u jutarnjem i večernjem zikru, ali svaki dan, kaži, Ola te kilni ila nefsi tarfe ta'in. Nemoj me ja rab, meni samom prepusti, jer slabašan sam. Koliko traje treptaj oka. Muhammed aleyhi selam, koji je bio poseban na lahu rubke, nemoj me meni prepusti koliko traje treptaj oka. Evo, hop, ne, toliko ne mogu bez tebe ja rab. Koliko je svoje srce vezivao za Allaha, te ve ta'ala. Isto tako, da čovjek bude svjestan činjenici da ne zna kada će umriti. Svakome od nas je smrt bliža od njegove jaki. Ko sad meni garantuje sjednim u auto, za Sarajevo, zaspu, potput. Čovjek gleda Whatsapp, čita s kamionom i preko mene. Završena stvar. Šta si danas uradio? Gdje si bio? Jesi spreman? Nemojte puštati cugle, uzde svojim ambicijama. Živjet ću. Pokajat ću se. Ko ti garantuje da ćeš se pokajati za mjesec dana, za heftu dana, za godinu dana, od noćas, od sad? Na je došao čovjeku, do, čovjek je došao u Božijem poslaniku, ali i selam, kaže, poslanik ovu ko se pancir, u rat. Ja Rasulullah, kaže, da primim islam pa da idem u boj, ili da idem u boj pa da primim islam. A mi pa da, pa ajde, dok se vratimo, poslije pa ću napraviti takiku, pa ćemo onda zovit ćemo kamere da to sve obznanimo, poslije, ajde, Poslanik, znajući da svaka bitka, m, život je u torbi. Primi, kaže, Islam pa uboj. primio Islam može uboj pokinu Kaže Allah, poslanik, malo radiju, puno za radiju. Subhanallah il Ne zna čovjek kad će umrijeti. Počet ću, kaže, klanjat nakon šestjeti. Njemu danas 24 godine. Valja izdržat 36 godina u nepokornosti allahu to 60 nami, pa bolan, od 60 sekundi živjeti. Isto tako razmišljati o prolaznosti Dunjaluka. Razmišljati o prolaznosti Dunjaluka. Pogledajte, nemojte dozvoliti da, da ne uzmemo korist od svih ljudi koji su prije nas otišli. Najpametniji, najpronicljiviji insan koji vidi neko vozi i brzo i sletio u potput. Ovo je uzbilavni šiton ređim, tempomat 40, vozi polako. To je pametan. Ko vidi drugog po cestom i opet krši ograničenje taj nema, nije, nije uzeo pam, pouku niti, niti je uzeo poruku. Pa imamo ljude. Trču, išao. 40 godina nikad u džamiju nije ušao. U redu i umro. I danas šta djeca? Tabla. Puff, puff, puff. Prodaje se. Babo dao bubrege, babo dao jetru, babo dao prštenove. Nikad Bogu na seždu nije pao. Izgubio ahiret, izgubio i dunjalku, ostalo sve djeci. Sutra tabla, prodaje se, prekustra u kladionci i ode sve. Pa subhanallah ila u redu, da im ostavim, u redu. Ali što ćete da vam ja bude most preko džehennema? Čuk ima jedno dijete kuću gradi sa četiri sprata. Kome je gradiš ti? Kaj je prav unučetu? Hajde dobro da si ti bogatu, imaš benzinske pumpe, pa ga gradiš imaš para. Podigo kamatni kredit, praunu će tu pravi. I to pravi gore nekoj čuki daleko, neće djeca gore čoveče. On iz njemački jadni kozgor nosi torbe, pare. Djeca, švave postale, neće ba u Bosnu nima teorije ba. Pogotovo, ali te fino, ti gori nekoj šikari tu odrać uvo krave, ti bi tu da imaš vikendicu, ti u laži mermer, ti u rosvajt. Djeca dođu, pošto? Vrijedno stoji lakaj 20 da ode on u švabajt gore, bolan. Ako je tako, pa dobro, jedan, dva, pet, deset, stotinu tako. Ma nećeš, brate, neću ja biti ničiji moz preko džehennema. U rijeci ne radim, što vam moglim ostaviti, moraš. Ma nije risk u mene, risk je od Allaha te bar kvetala. Što vam moglim ostaviti, ostaviš. Ali da ja zapostavim namaz, uzimam kamate, da bi tebi ostavio. Ma Boga mi neću. Ma ne volim te više od sebe. Valja sutra meni gorti. Pa je, mi sve Čovjek uzeo kamatni kredit, da mu makar hoće sutra djeca reći, ma daj mi makar da, da ga se udovi sjetim. Tabla, prodaje se pare, kladionica, sela maliku. A on valja dole na roštilju da se okreći. Isto tako, predposljednja stvar, sebe tu nevs, samo obraću. Mi imamo taj problem, što smo neorganizovani u životu. U redu. Daj malo da organizujem taj svoj život. Je li može biti da ja čovjek musliman 40 godina ne zna sufaru? Pa subhanallah, ali vi mogli jedni godine reći uzet ću godišnji ove godine od da sufaru pređem. Hoću da naučim sufaru. Mjesec dana ću uzeti godišnji, svaki dan po jedan harf i na kraju godišnji godišnji da znam učiti Kur'an. Ali da se malo organizujemo, da malo svoj život organizujemo na pravi način, pa da čovjek sebi kaže, aha, evo, imam deset velikih Mahana. Jedan, dva, tri, četiri, peže, deset. Hoću ove godine jednu da izbacim. To je moja strategija. Jednu, u redu. Druge godine, hoću drugu. Nema u nas ništa. Niti se popravlja, niti se... Ne imamo strategije. Ni kratkoročnih, ni dugoročnih planova. Pa da insan sebi kaže, aha, imamo ovu Mahanu. Hoću ove godine da je riješim. Hoću da počnem redovno klanjati. Hoću da počnem ovo. Hoću da... Jednostavno takav život treba da nam bude. Da se obračunajemo i da vidimo u kojem pravcu idemo. Allah te varke molim da nas učiti na putu istine, da ojača naš iman, da nam pomogne u ovim teškim vremenima, da nam omili iman i da nam omili prakticiranje propisa da nam omrazi grijehe i nepokornost i da ih udalji od nas u Hanike Allahumma bibhamtika shudain la ilaha illa wa tubu ilik